I evo nas sada nakon panoramskog busa, vidjeli smo kako je to sve skupa bilo. Treba sada pogledati naravno i svih 18 natjecatelja koji će se danas natjecati za vrijednu titulu pobjednika Carnival Snowboard Sessiona 2009. godine. Pa pogledajmo natjecatelje. Matej Pavlic, Slovenija. Hello, I'm WOJTEK PAWLUSIAK and I'm coming from Poland. Team Kevin, Slovenia. Rudi Janda, Austria. VID BARIC, želatim iz Rijeke. Darko Kastratovic iz Srbije. Ja sam Toni Jelenic iz Rijeke. Harc, ERIK, Slovenija. NEJC FERJAN, from Slovenia. My name is NEJC PUCKO and I'm coming from Slovenia. Dimitar CHOKOEV from Bulgaria. Marko Dukic iz Rijeke. Rok Langus, Žumar, Slovenija, Madness team. LOZIO DIMITROV, coming from Bulgaria. I nakon što smo vidjeli popis svih 18 natjecatelja koji će se natjecati ove godine za prestižnu titulu najboljega u Carnival Snowboard Sessionu 2009. godine, red je da pogledamo i prvu vožnju.